Ćao dragi jobstranci, moje ime Mateo i drago mi je da ste opet kliknuli na ovaj video, na ovaj kanal. U ovom videu ću vam objasniti kako vi možete preko četa naučiti njemački. Pa ljudi su me pitali je li to moguće, je moguće naučiti taj jezik preko četa, ali nije moguće samo preko četa naučiti. Imate mogućnost jednog partnera naći u Njemačkoj ili negdje drugo koji zna pričati njemački, a hoće učiti hrvatski. Tako sam ja jedno vrijeme naučio malo ruski sa jednim partnerom i ona je pričala ruski, ja sam pisao na njemačkom, tako ona malo njemački naučila, ja malo ruski. Da sam to dalje konsekventno radio, onda bi možda još više naučio tog jezika. Mislim, moguće, ali trebate pričati. Trebate pričati njemački ako hoćete njemački naučiti. To samo preko četa je vrlo teško, možete malo naučiti pisati to, ali vrlo je teško samo preko četa. I sada ću vam samo kratko pokazati koje stranice vi možete upotrijebiti da nađete jednog chat partnera u Njemačkoj koji hoće naučiti recimo bosanski ili hrvatski, srpski itd. Kliknite jednostavno, ovdje sam izabrao sada tri stranice, ovako. Kliknite ili na avali.de, ovdje gore to vidite, tu adresu. I sada ti možeš reći welche Sprache suchst du, znači koji jezik ti tražiš. I vi većinom tražite sada ako hoćete raditi u Njemačkoj, njemački. Možete i drugi jezik naći. Ako hoćete kineski naučiti, evo vam, kineski, sve ima tu. U ovom slučaju tražiš njemački. I ti sada kažeš koji jezik ti pričaš. Evo ako ti pričaš ovdje šta ima kroatiš. Znači hrvatski. I gdje tražiš, u kojoj regiji, možeš negdje ako ti si mislio sada negdje oko Minhena početi rad, onda možeš naći u Minhenu nekoga. Ili ako hoćeš u Kasselu rad, onda u Kasselu možeš tražiti i tako dalje. Ali da bi više ljudi našao, ja bi ti preporučio da klikneš ale, znači sviju. Klikneš na los. I da vidimo šta će ovdje, evo ima samo jedna osoba, Dani, kaže, traži hrvatski, nudi njemački, u Hanoveru, okolini, i hoće naučiti hrvatski ili srpski, tako. I sada onda možeš ovdje klikniti i napisati jednu poruku toj osobi, tako dođu u kontakt. To je ta jedna stranica. Druga stranica je tandempartners.org. I ovdje možeš isto reći šta ti pričaš i spreche bosnisch und ich suche, znači ti tražiš njemački, deutsch. Ich wohne in, ne trebaš ništa kliknuti i sada samo klikni ovdje na tandem partner naći. I ovdje ima već malo više, 10. Evo, Kristijane iz Berlina priča njemački i traži bosanski, hoće naučiti bosanski. Onda možete pročitati zašto hoće naučiti, ne piše puno zašto, ali eto, uglavnom, možete ju ovdje kontaktirati. Ako znate malo njemačke, onda ćete se ovdje snaći na ovoj stranici. I tako, onda samo kliknite dalje i nađete nekoga ko priča taj jezik i to je to. I da vidimo sada dalje. Treća stranica je mylanguageexchange.com i tu, stranica stvarno izgleda lijepo, priznajem, ali ta stranica je vrlo efektivna ako ti hoćeš naći jednog partnera koji priča njemački. Jer ova stranica ima već godina. Tako izgleda, ako da ima već 100 godina. Ali efektivna je. Evo ovako. Ovdje piše your language exchange partner. Znači tvoj partner, šta bi trebao tvoj partner pričati, šta ti tražiš. Eto. Njegov jezik bi trebao biti German, njemački. I on traži bosanski. I ti nudiš bosanski. Eto, a on hoće onaj to trenirati, prakticirati bosanski. Znači ovdje stalno misliš ne o tome što ti nudiš, nego šta tvoj partner traži, šta on nudi. Znači on priča njemački, traži bosanski. I sad možeš u svakoj zemlji tražiti, a možeš i u
samo u Njemačkoj tražiti, ali ja vam preporučujem tražiti svugdje, možete i pričati preko Skype-a, ne morate se lično naći, nego samo nađeš partnera jednog i pričaš preko Skype-a s njim. Evo da vidimo, samo da vam pokažem zašto je to tako efektivno. Search i boom, evo ga, 421 osoba. 420 osoba, otprilike. Pričaju njemački i hoće naučiti bosanski. Evo ga. Marijane priča njemački, hoće naučiti bosanski. A Kristof isto, njemački, hoće naučiti bosanski. Njemački, hrvatski i tako dalje. Sad možeš ti svi ovdje kontaktirati, klikneš na profil, a moraš se registrirati prvo na toj stranici, sign up, onda se tu registriraš sa svojim podacima, šta nudiš ti i tako dalje. Ako znaš malo engleski, onda će se ovdje snaći na ovoj stranici. Inače, imate jedan video, možete kliknuti kasnije, poslije ovoga videa ću vam pokazati na maloj sličici. Jedan video što sam ja snimio o jeziku i gdje ću vam u tom videu sam objasnio koji put vi možete ići, kojim putem ići da vi naučite njemački jezik. Tu sam sve u tom videu objasnio. Kliknite u taj video i vidite kako uz chat možete još stvarno naučiti njemački. E, hvala vam. Dajte ovom videu like, podijelite ga, recite prijateljima da je Jobsta super stranica u vezi posla u Njemačku ili svoga biznesa i tako dalje. Hvala vam puno i vidimo se u idućem videu. Ćao, čao.